viceprvaci Hrvatske, klub američkog nogometa Dubrovnik Sharks, krenuli su u novu sezonu optimistično i s ciljem osvajanja prvog mjesta. Kako je istaknuo Marko Miletić, nakon dva druga mjesta, vrijeme je za treću sreću, to jest prvo zlato u povijesti kluba. Ekipa je ista, s par novih pojačanja, mladih momaka. Mi vjerujemo da možemo dobro odigrati i prema tome ćemo ići, nemamo zašto. Biti skromni, realno, dvije godine zaredno, dobri rezultati. Nastavljamo dalje. Što se lige tiče, samo pet klubova. Nažalost, situacija je učinila svoje. Ove sezone uz Dubrovačku momčad sudjeluju momčadi iz Zagreba, Bjelovara, Splita i Osijeka. Igra se po ligaškom sistemu, a u doigravanje za prvaka idu tri momčadi. Dubrovačka momčad je jutros rano krenula put Bjelovara, a kondicijski trener rekao nam je kako je momčad odradila odlične pripreme u posljednja dva mjeseca. Odmah smo počeli jako sa trenizima, oni analiziraju treninge, tu imamo i Atona koji to analizira. Sa kondicionalnom spremnom sam jako zadovoljan, ove godine jako dobro smo se spremali, jako dobro trčali, odradili smo tu brzinu, snagu, tako da evo sada idemo na to putovanje u Bjelovar i idemo po dvije pobjede. Prvu utakmicu nove sezone Dubrovačka momčad igra protiv Bjelovara, domaćina prvog kola, a potom ih u drugom očekuje dvoboj protiv Splita, aktualnog prvaka Hrvatske.